Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u još jednom izdanju emisije Ljetni džir. I danas smo za vas pripremili brojne zanimljive priče kojih je s ljetom sve više. Predlažem da i danas ostanete s nama i potražite osvježenje uz naš Ljetni džir. U današnjoj emisiji donosimo. U rubrici Inspirativni ljudi ugostili smo Ivanu Plehinger. Vodimo vas na izbor za Miss Adriatic Hrvatske. Uskoro započinje 56. Splitski festival. Saznali smo kako izgleda dječje ljeto na Štrosu. Dašak Pariza u Splitu donijela nam je slovenska slikarica sa splitskom adresom. Današnju emisiju otvaramo s rubrikom naziva Inspirativni ljudi. Kako nastaviti radosno kroz život nakon što doživite bolest i ostanete bez onih koje volite? Odgovor na ovo pitanje imate priliku pročitati u knjizi Ono što ostaje uvijek, ljubav je. Autorica je poznata pjevačica, skladateljica i voditeljica Ivana Plehinger. Ivana je svojom spontanošću i iskrenošću osvajala gledatelje malih ekrana. Sjećamo se njenih pjesama, a u knjizi je prvi put progovorila o teškim životnim trenucima. Priču donosi Mirjam Petretić. Pjesme su ovo po kojima publika pamti Ivanu Plehinger. Njezina karijera počela se razvijati u glazbenom smjeru. Logičan je to slijed jer je Ivana nakon završene muzičke škole u Osijeku završila i muzičku akademiju u Zagrebu. Glazba nije bila njezina jedina ljubav. Prepoznat je i njezin drugi talent, talent voditeljice. Moja, ali i ostale generacije sjećaju se Ivane kao voditeljice brojnih dječjih emisija. U jednom trenutku Ivana je, mogli bismo reći, nestala sa scene. Posvetila se, kaže, suprugu i djeci. No unazad 3 godine možemo ju slušati u radijskom eteru. Vrckava, nasmijana i uvijek pozitivna. Nije, kaže, uvijek bila takva. Stoga je i nastao njen prvijenac, Ono što ostaje, uvijek ljubav je. Pola same sebe ta knjiga nije uopće znala da će biti knjiga. Jer sam ja knjigu počela pisati nakon što se dogodilo da je u mome domu tako iznenada otišao moj tata. I to me strašno potreslo i ono, u to vrijeme nisam bila niti za to da s ikim razgovaram, niti onako zaista neko vrijeme uopće ne znaš šta bi se s ovom. I jedino što sam mogla, osim ono grliti svoje ukućane, je pisati. I samo sam pisala, ja nikad nisam u životu pisala. Pisala sam ljubavna pisma mužu po potrebi. Onako kad bi bio jako dobar ili kad nije bi znala što da mu kupim za rođendan. Tu i tamo napisala bi tekst za poneku od naših pjesama, poput pjesme Kao rijeka, koju pjeva Vana. Ali nisam pisala aktivno nikada i zapravo mi je bila čudna ta neka potreba u meni da pišem nakon toga s tatom. A pisala bi o svemu, pisala sam o što čemu što mi se u životu događalo i zapravo načine na koje sam ja radosno izašla iz toga, ali na kraju sve to skupa nije autobiografija. Mene ima unutra točno onoliko koliko me treba biti da ljudi vide da sam ja
žena od krvi i mesa kao i svi drugi, naravno. Kako bi to uopće drugačije i bilo. I uglavnom, nakon što sam je tih zapisa bilo sve više i više, nakon što je to pročitao i moj suprug i moje prijateljice, svi su imali istu reakciju, da nešto što tebi pomaže toliko ne smije ostati samo u tvom kompjuteru. Ivana je stoga odlučila poslati izdavačima sve ono što je napisala i svi su željeli izdati njezinu knjigu. E, od tog trenutka je knjiga znala da će postati knjiga. I tada mi je jedino logično bilo da se knjiga zove po pjesmi koju sam snimila sa obitelji svojom, Božićna pjesma koja se zove Ono što ostaje, uvijek ljubav je. Tako mi se to nekako savršeno uklopilo u to o čemu pišem. To je tako lijepa životna istina. To zaista jedino što je bitno, samo ljubav. U jesen 2012. godine Ivana je doživjela moždani udar. To su znali samo njeni najbliži. Nisam o tome pričala zato što ja nisam jedna od onih koji zovu novinare. E, znate šta mi se dogodilo. Dakle, to je bilo nešto što s čim sam se nosila tada na načine na koje sam znala. Jer svako ko je prošao ikada u životu bilo kakvu dijagnozu zna da kad to čuješ, to zvuči kao scenarij za neki horror film. Ti samom sebi uopće ne možeš objasniti kako je moguće da uz tvoje ime sada imaš 39 godina da se veže moždani udar. Pa to zvuči suludo. I dakle, dugo vremena ja to nisam uopće samo i sebi mogla priznati. To su znali moji najbliži prijatelji, moji najbliži suradnici. I nakon nekog vremena sam ja to počela govoriti ljudima, međutim, svi ti ljudi koji su to saznali nisu imali potrebu da o tome također obavještavaju medije i zato je ispalo zapravo da 4 godine se za to nije znalo. Onog časa kad sam ja odlučila o tome progovoriti u knjizi, a jesam, zato što sam i iz toga isplivala mirnija, radosnija i to mi je apsolutno, moždani udar za moj život je bio najveći dar koji sam ja doživjela i tu informaciju će znati, će smatrati da nisam čaknuta, svak onaj ko je doživio bolest i stavio ju u svoj život na pravo mjesto. Ako uspijete jedan takav ono udar prepoznati kao dar, onda ste na dobrom mjestu. Dakle, znala sam onog časa kad sam odlučila progovarati o tome, ne bi li zapravo nekim svojim iskustvom pomogla ljudima koji će to jednog dana čitati, znala sam da će to medijima biti najzanimljivija informacija. Ali sam sebi rekla da je licemjerno o tome pričati u knjizi, a ne pričati u medijima za početak. I drugo, znala sam razloge zašto sam pisala o tome. Jel? Ako je tvoja namjera da nešto o čem progovaraš nekom drugom pomogne, onda ja nemam problem s tim što je moja prva naslovnica u životu moj život nakon moždanog udara. Onda nemam problem s tim. Ako to nekom pomaže, može, pucajte. Problemima unatoč, Ivana uvijek zrači pozitivnom energijom. Odgajana sam na takav način. Mislim da sam imala zapravo dobro uporište u tome da s osmihom idem kroz svoj život. Ali naravno, dogode ti se neke stvari da zaboraviš da si zapravo na ovaj svijet došao da bi bio radostan. Kad se počneš zamarati glupostima i nositi brige cijelog svijeta na svojim ramenima, to sam radila i to me zapravo dovelo do nekog samouništenja. Pa i do bolnice. Nakon početnog šoka, odlučila iz toga izvući ono najbolje. Nakon te faze se meni srećom dogodilo to da sam ja htjela saznati ne zašto ja, nego zašto se to dogodilo meni. Što sam ja zapravo, na koji sam način ja odgovorna, ne kriva, nego odgovorna za to da se ta bolest dogodila meni. Koliko god da to zvučalo ono zastrašujuće i nemoguće. I tek tada sam zapravo istražujući što sama po sebi, što po knjigama došla zapravo do te spoznaje da mi je na neki način taj moždani udar spasio život.
jel da ja nisam već bila i prije toga na nekakvom putu vlastite promjene, a pogotovo nakon toga, ja vjerujem da bi mi se dogodilo nešto dramatično, groznije i da me više ne bi bilo ovdje. Da bi samu sebe dovela do totalnog samouništenja. I to prvenstveno time što sam super prestrašena išla kroz svoj život bez ikakvog razloga. Ja sam u sretnom braku, nikad nismo imali pretjeranih financijskih problema, djeca su mi divna, ali bila sam jedna od onih koji su voljeli, ajde, dajte svaku brigu koju možete na mene, ajde, ja ću nositi. Koji ti problem imaš super, ajde, ja to tebi riješim pa da nosim i tvoj problem na mojim leđima. Suludo. Iz tog je razloga Ivana i počela pisati. Cilj joj je, kaže, pomoći onima koji se nalaze u sličnim situacijama. Od jeseni planira po cijeloj Hrvatskoj održati radionice naziva I vi možete radosno živjeti. Radionicom bih voljela ljudima neke stvari praktično pokazati što sam ja uvela u svoj život i na koje načine. Na koje načine je zapravo vrlo jednostavno radosno živjeti. Dogodi se fantastična stvar. Ti na taj način uspiješ tim lijepim mislima u svoj život dovesti još toliko neopisivo ljepše misli, ljepše događaje u svoj život. Dakle, zaljubite se u zahvalnost. Zahvalna Ivana i svima onima koji su do sad prepoznali knjigu kao vrlo kvalitetno djelo. U samo 3 tjedna prodani su gotovo svi primjerci. Knjiga je već sada na plažama apsolutni hit u kojem otkriva kako biti otvoren prema ljudima i događajima i kako unatoč teškim trenucima i traumama živjeti sada i ovdje u zahvalnosti i ljubavi, a ne u strahu. Hvala ti na tome. Finalna večer 8. po redu izbora za Miss Adriatic Hrvatske ove godine okupio je 12 djevojaka koje su se borile za titulu najljepše. A tko je pobjednica koja će predstavljati našu zemlju na izboru za Miss Adriatic Europe, pogledajte u idućim minutama. غيرك حبيبي تهديني Puno plesa, pjesme i ljepote, sve na jedno mjesto. Split je bio domaćinom izbora za Miss Adriatic Hrvatske. Titulom najljepše među 12 djevojaka iz cijele Hrvatske okitila se 23-godišnja Slavonka, Mirjana Knežević i Županje. Što je po tebi presudilo da ti baš budeš najljepša večeras? Pa ja mislim da je to kombinacija svega, ali ne znam, sve su cure bile lijepe, zaista ja nisam vjerovala da ću pobijediti. Mislim da to jednostavno u tom trenutku ispadne tako da se dobro predstaviš u svemu, ali vjerujem da i sve druge cure to imaju. Imaš li neke primorske korijene? Ovo je ipak izbor za Miss Adriatic. Nemam nikakve dalmatinske, niti primorske, imam bosanske i slavonske. Stručnim ocjenjivačkim žirijem dominirala je jedna žena, stoga smo ju pitali što je iz ženske perspektive potrebno kako bi se neka djevojka okitila krunom misice. Večeras je bilo zanimljivo, zato nas je u žiriju bilo 7 i doista, ali apsolutno svi smo već nakon prvog izlaza primijetili ovu djevojku koja je misica Mirjana Knježević se zove i ono što nam je bilo zanimljivo to je da baš smo onako komentirali usred Splita gdje sad ti očekuješ lijepe Splićanke jer kažu da smo mi žene iz Splita, tako recimo, ili lipše ženske, dođe Osječanka koja tako bljesne, drugačije. Znači sve su ove djevojke bile prekrasne i bile su elegantne i lijepo su hodale, nosile su lijepo tu odjeću, ali zapravo kod ove je nešto bilo, ne znam ti to objasniti, ali znaš, ono odmah bilo, ona je. A novo izabrana misica definitivno je pokazala da osim ljepote posjeduje i neke druge kvalitete. Upravo završavam Filozofski fakultet u Osijeku, hrvatski jezik i pedagogiju. Evo imam obranu diplomskoga u 7. mjesecu i onda bih trebala početi raditi. Gledano muškim okom, evo koje bi kvalitete trebale krasiti jednu misicu. Mislim da ja nisam relevantan za to odgovoriti, ali rekao moje mišljenje. Pa trebala bi biti jako lipa, jako zgodna, to ono na prvi pogled. A isto, po meni, najljepše žene na svijetu su one koje su najinteligentnije i kao da to kažem, su svoje. Znači imaju ono nešto svoje, karakter i da ako fino kažem, ne daju se zajebavati.
Budući je novo izabrana misica Slavonka, poznato je da Spličanke krasi epitet najljepših žena. Đulijana smo upitali za njegovo mišljenje. Pa, svugdje ima lipe žena, kao bi te rekao, samo što je u Splitu ima jako puno. Koji je tvoj neki tip žene? Moj tip žene, pa mora biti samostalna i to je ono što me privlači. Znači, osoba koja zna šta hoće i kad hoće. Đulijano je u kategoriji onih koji mogu samo promatrati. Za njega su misice zabranjeno voće, budući je već dugo u skladnom braku sa suprugom Kristinom. Čime me osvojila? Pa su ništa sam rekao malo prije. Tajna je ta, pusti druge da žive, kao što bi volio da tebe drugi puste da živiš, uz dozu kompromisa, puno ljubavi, sve se može. Iako je zagazila, kako sama kaže, u zreliju životnu dob, svojim stasom i pojavom voditeljica Vlatka Pokos još uvijek može konkurirati puno mlađim od sebe. Oh, pa primijetila se, mora biti visoka. Pa gledajte, ja nikad ne sudjelujem, dakle, u žiriranju. Ja bih voljela da djevojke na ovakvim natjecanjima imaju ipak više prilike pokazati i neke druge, možda talente ili nešto reći. A definitivno mora biti fizički lijepa i elegantna, mora lijepo se kretati, mislim da je to dosta bitno. A sad na koji način taj stručni ocjenjivački sud ocjenjuje njihovu osobnost, meni je to teško reći. Po nekim informacijama, naravno, možete shvatiti da su djevojke na različitim razinama, odnosno neke su vrlo mlade, još u srednjoj školi. Ali u principu da, večeras sam jako zadovoljna s izborom pobjednice. Jeste li se vi ikad odvažili sudjelovati na nekom natjecanju za izbor ljepote? A gledajte, to, ma kako bi vam rekla, ja prvo sam jako hrabra osoba, ali ja sam od uvijek željela biti umjetnik, nešto drugo na sceni, dati treće. Ja nemam visinu koja je potrebna za neku ozbiljnu karijeru manekenstva, ja ne volim raditi stvari na pola. Tako da, mene to nije na taj način. Mene je scena prevlačila uvijek na ovaj način na koji to i radim. Ipak Vlatka Pokos ne voli kada ju se pita strahuje li od mlađih konkurentica. Pitanje je to koje razljuti voditeljicu. Znate što ću vam reći? Slušam već 20 godina o nekim mladim, talentiranim curama koje se evo još nisu pojavile u mom poslu, mislim. Znate, ta pitanja, uopće opterećenje s godinama, pa ljudi u koje se ubrajam, koji rade na sebi i održavaju svoj izgled, ali i svoje unutarnje bogatstvo, s godinama samo dobivaju na kvaliteti. U svakom pogledu. Znači, ta pitanja zaboravite, to je toliko primitivno u stvari. Nemojte se ljutiti, jer često ja čujem to pitanje, slušam ga, veli vam, aj ne 20, ali bar 15 godina. Znate što ću vam reći? Vi kad pogledate u svijetu, znate, gdje stvari funkcioniraju malo normalnije, vi nemate u svijetu važniju voditeljicu ispod 40 godina. A kako to obično biva, na izboru za ljepotu samo je jedna pobjednica, no više je onih koji se okite titulom, bilo titulom Miss Šarma ili jednom od dva pratiteljska mjesta. Što je to u tvom šarmu da je presudila da poneseš lentu večeras? Kako ne vidite? To se vidi na meni, zar nije? Jednostavno me veseli. Shvatila sam to kao igru, uvijek se treba igra, važno je sudjelovati. Što je važno za nastupiti na ovakvom jednom izboru po vama? Što je presudno da neko ponese neku titulu? Čvrsta, samouvjerenost i ne znam. Ovo što smo večeras vidjeli, kako se ovo zove? Kako se ovo zove? Brazilska samba, mislim, pesala sam brazilsku sambu i orientalni ples i fuziju jednog i drugog, tako da, eto. Puno perja, puno šljokica, je li teško nastupati u ovakvom kostimu? Pa, nije teško. Dok uživaš, nije ništa teško. Kako nabavljate ove kostime? Kako nabavljamo? Pa nešto ovisi za šta, za koji ples. Za brazilski, recimo, najčešće kupujemo iz Brazila. Nešto radimo i same, neke nakit, neke ukrase. Inače, ja sam i dizajner za plesnih kostima, pa radim kostime same. Kostimi dolaze, dakle, neki iz Brazila, jesu li skupi? Pa jesu dosta, biti najviše zbog perja. Ipak samo će jedna od 12 ljepotica na internacionalno natjecanje mlada Marijana Knežević. Mislim da moram ići u Italiju u 9. mjesecu na nekakav internacionalni izbor, ali vidjet ćemo, još nisam sigurna. Koji atributi trebaju krasiti jednu misicu? Pa ja mislim da treba biti elegantna, dobra, lijepa, pristupačna, pametna. Evo, mislim da je to najvažnije. Uz ljepotu, šarm i inteligenciju mladoj će županjki na natjecanju trebati i malo sreće. Stoga, Mirjana sretno. Moja mala opet je u gradu.
vratila se vlakom iz daljina. Odmorit ćemo se uz blok reklama, a nakon toga nastavljamo sa Džirom po ljetnim manifestacijama diljem Lijepe naše. U nastavku emisije pogledajte. Uskoro započinje 56. Splitski festival. Saznali smo kako izgleda dječje ljeto na Štrosu. Dašak Pariza u Splitu donijela nam je slovenska slikarica sa splitskom adresom. Dobrodošli natrag. 56. Splitski festival održat će se na splitskim prokurativama od 7. do 9. srpnja. Trodnevno festivalsko slavlje otvorit će koncertom pjevačica Josipa Lisac, nakon čega će uslijediti večer naslova Popova Fantazija, te je posljednja večer promocije novih zabavnih skladbi. Zanimljivost festivala je da će u statusu debitanta nastupiti renomirani glazbenik Tonči Huljić. Detalje doznajte u minutama koje slijede. 7 je broj savršenstva, 7 je sveti broj, a upravo toliko dana nas dijeli i do početka Splitskog festivala. Manifestacije posvećene zabavnoj glazbi koja je 2014. doživjela preobrazbu. Tada su prve dvije polufinalne festivalske noći zamijenjene koncertnim programom, koji ove godine započinje Dnevnikom jedne ljubavi Josipa Lisac. Ove godine Josipa Lisac, lani je bio Parni Valjak, preklani Oliver Hauser, znači sve vrlo respektabilna imena. I drago mi je najaviti taj Splitski festival 56. pa da Josipa jedna koja je i dala svoj stvarno obol samo Splitskom festivalu napravi svoj samostalni koncert. Druga večer je posvećena autorima čiji stihovi dan danas žive. Stihovi Momčila Popadića su u takve naravi, a njih će se mnogi sjetiti ako se spomenu pjesme Oprosti mi pape i Da mi je biti morski pas. Lani smo započeli sa Jakšom Fjamengom i to se pokazalo ko pun pogodak, bio veliki interes i na posjetku to su pjesme koje su obilježile ovaj festival i to su ljudi koji su dali puno za Splitski festival. Ove godine radimo večer posvećenu pjesmama Momčila Popadića. A to su, šta ja znam, možda za ljude koji možda ne znaju konkretno, to je od Oprosti mi pape, Čaj život, Vengo Fantazija do Tonka i Skitnica, bezbroj pjesama koje svi znaju. Tko će izvoditi te pjesme? Prošle godine ste okupili isto tako respektabilna imena hrvatske glazbene scene, Doris Dragović, Tereza Kesovija. Tko će biti ove godine? Pa jesmo, ove godine čisto to pjevat stvarno, naša najveća pjevačka, izvođačka imena, jer jednostavno to su pjevači i oni ljudi koji su izvodili to u originalu, a pjevače i neki mladi izvođači i mislim da će to biti vrlo zanimljiva večer. U posljednjoj natjecateljskoj večeri predstavit će se nove 22 skladbe, a do proglašenja pobjednika publiku će animirati Petar Grašo. Stiglo je puno pjesama, preko 300 skladbi je stiglo i teško je to bilo odabrati. Ove godine smo dali akcent na mlade izvođače i da im damo šansu, jer smatramo da jednostavno na mladima treba počivati budućnost festivala. Ima tu i normalno prokušanih izvođača, ima izvođača koji su već do sad ostvarili uspjehe na festivalima, ima pobjednika festivala prijašnjih. Mislim da će biti stvarno za svakoga po nešto. Istaknite neka od mladih imena koja će se predstaviti na Splitskom festivalu. Pa evo imamo recimo mladi momak iz Rijeke, Krištofić, onda na primjer imamo Mateo Pilat isto koji će nastupiti, onda na primjer ima ih nekoliko. Sa koliko novca je grad sufinancirao festival? Prošle godine je bila riječ oko 350.000 kuna. Je li se ove godine, obzirom da je Splitski festival ipak simbol Splita, povećao proračun? Pa grad to sufinancira i turistička zajednica u stvari sa 400.000 kuna plus PDV. Znači to je otprilike taj iznos. To izgleda nominalno puno, ali je ovo što mi radimo stvarno prezahtjevno. Očekuje se od nas da pratimo trend, da to izgleda i da zvuči na svjetski način, jer te svi uspoređuju sa San Remo, uspoređujete sa svjetskim proizvodima. Evo primjera radi, naš budžet je znači toliki koliko sam rekao što se tiče strane grada, a budžet San Rema je 20 milijuna eura.
Zanimljivost festivala su glazbena imena koja u statusu debitanata svake godine nastupe. Ove godine taj će status imati i Tonči Huljić. U svoju samostalnu karijeru ja stvarno nisam zamislio graditi po festivalima, nego ona je trebala biti reprezent nekih mojih muzičkih afiniteta koje niko normalan ne bi izvodio osim mene. I na način na koji se izvodi, jer bi nekom drugom takve pjesme i takav tip pjevanja zapravo upropastio karijeru. A meni je sad stvorio neku čudnu pjevačku karijeru, tako da me to sve skupa zabavlja. Ali ono što sam ja htio raditi u svojoj solo priči, koju ljudi često znaju podvući pod ime Madre Badeša, ja sam izašao iz jednog benda ne da bi stvorio drugi bend, nego da bi to bila solo karijera, ali eto, fino je, lijepo ime, pa se onda ljudi kače na njega. Postoji cijeli niz pjesama kako sam ja zapravo u biti želio raditi, ali nikako da dođu do izražaja iako se nalaze na CD-ima, pogotovo na prvom CD-u. Koje su onda to pjesme? Što mislite i kakav uspjeh će polučiti ova pod Splitski festival? Upravo zato sam je stavio na Splitski festival, zato što srećom festivali u Hrvatskoj još uvijek imaju neku vrijednost da daju akceleraciju tim pjesmama. I upravo sam zato izvukao neku pjesmu, jednu pjesmu, Amico Mio, koja da se nađe sama na CD-u, vjerojatno je ljudi ne bi išli za njom, nego bi išli za onim malo ležernim pjesmama. Ja sam upravo sad sa takvom želio predstaviti, zato da svratim pažnju da postoje te i takve pjesme. To su lijepe pjesme koje imaju, koje jesu efektne, ali i ostaju duže, bar se ja nadam. Huljićev će nastup, kako i sam vjeruje, potaknuti mnoga mlada lica da se angažiraju u većoj mjeri na stvaranje novih glazbenih djela, koja su dobro došla na hrvatskoj glazbenoj sceni, a posebice na festivalima. Danas mladi ljudi vole uspjeh, vole realizaciju. I kad vide da se ti ne bojiš ući u ring i sa mlađima, a njih kronično fali, zato što se danas u Splitu ne bave ljudi toliko puno glazbom kao koliko smo se mi bavili tad 80-ih godina, kad je to bilo ono seksi baviti se glazbom. Danas očito to nije dovoljno, pa baš tako da kažem, nije dovoljno seksi, valjda nema dovoljno para u tome. Djevojke te ne gledaju baš tako, nisi im neki heroj ko što si nekad bio, jel? U neko moje vrijeme. Pa mislim da ne fali mladih, samo eto, danas imamo puno glazbenih smjerova, znači čak i generacije, jedna sluša jednu glazbu, druga drugu glazbu, i mislim da im treba dati šanse, ima mladih snaga, samo im treba možda pružiti nekakvu šansu i mogućnost da pokažu to što znaju. Održivosti festivala doprinosi interes mladih glazbenika, ali i 56 godina dug životni vijek festivala. Mislim da je ovo jedna stvar koja traje 56 godina i ovo je dio naše povijesti, ovo je po meni glavni bastion očuvanja neke hrvatske glazbene baštine, da nam jednostavno djeca sutra ne pjevaju neke strane pjesme. Mislim da ovo na svaki način treba podržati. Postoje neke tradicije u gradu Splitu koje su naše, koje su naši ljudi gradili, ovo su gradili naši ljudi, naša publika, naši autori, naši pjesnici, i mislim da smo mi dužni prema njima da to nastavimo i da to pazimo sa najvećom pažnjom. Pozornica Splitskog festivala će ostati gdje se smjestila prošle godine, na sredini prokurativa. Time je postignut bolji kontakt izvođača sa publikom, a tu scenografiju potpisuje jedan od najboljih hrvatskih scenografa, Davor Antolić Antas. Manifestacija Ljeto na Štrosu već 16 godina upotpunjuje kulturnu i zabavnu sliku Zagreba. Osim dobre glazbe, nudi pregršt raznih događanja za sve uzraste, pa i za djecu. Svakog dana mališani tako mogu uživati u lutkarskim predstavama malog lutkarskog kazališta Let. Naša ekipa iz Zagreba iz prve ruke provjerila kako to izgleda na zagrebačkom Strossmayerovom šetalištu. Puše
I teško je kad nemaš krova nad glavom, a vani je hladno. Što je to? I priča o bremenskim sviračima započela je i zaokupila pozornost mališana. Predstavu je na zagrebačkom Strossmayerovom šetalištu u sklopu već tradicionalne manifestacije Ljeto na Štrosu izvelo malo lutkarsko kazalište Let. Predstava je inspirirana motivima priče Braće Grim. Mi smo ju malo doradili, prilagodili dječici. Pa radi se dakle o grupici životinja koje krenu u svijet postati muzikanti, nabasaju na grupicu bandita i tu nastanu razne peripetije, ali ne smijem vam naravno reći kraj. Vidjet ćete. Što vi izvodite, koga vi glumite? Ja glumim gospođu i jednog pijetla, jednog malog veselog pijetla. A vi? Ja glumim mačku, ali nećemo otkrivat previše. Ukoliko želite saznat više, nedjeljom u podne, bremenski svirači i pregršt drugih predstava, kao i ovih 25 godina. Ja sam znači, jedan stari opušteni pesek u ovoj predstavi. Do leta sam došla tako što sam gledala gospođu Vandu koja je tu godinama igrala predstave, od tako smo se slučajno upoznali. Kako sam karakterno bila, njoj zanimljiva za njezino kazalište jer se volim zezati puno, volim se igrati s djecom, radim inače s djecom. Pa me pozvala ako sam voljna i slobodna vikendima da se pridružim skupini ili da sudjelujem u predstavama i u druženjima zajedničkim. Predstava je premijerno izvedena prije tjedan dana, stoga maloj publici na Štrosu predstavljena prvi put. Lea i Ema predstave dolaze gledati svake godine. Ove godine stigle su u pratnji gotovo cijele obitelji, mame, bake i djeda. Kako vam se svidjela ova današnja predstava? Meni je bila jako dobra, poučna je i jako je lijepa. Jesi li prvi put ovdje? Ne. Dođeš ovdje svako ljeto? Da. I kako ti se sviđa? Super je. A tebi, kako se tebi sviđa? Meni je super. Jako mi se sviđa i super je kako izvode predstave. Glumci ove zabavne družine koja djeluje od 92. godine redom su zaljubljenici u čaroban svijet lutaka. Radimo već puno godina, preko 25 u Tkalčićevoj ulici. Mi smo volonteri tamo, to je naš hobi kojim se bavimo, vrlo smo predani i revni u tom kazalištu. Dosta članova koji su prošli kroz Let su postali danas profesionalni lutkari. Našu predstavu, ovu koju sad igramo na Štrosu, su napravili bivši takozvani stari letovci. Režiju je napravila Iva Lipovac, lutke je napravila Vinka Krnić, tekst je napisala Petra Mrduljaš i glazbu je napisao Nenad Brkić. Lutkarska predstava Bremenski svirači samo je dio bogatog programa namijenjenog djeci. U sklopu Ljeta na Štrosu, čiji program ove godine traje točno 112 dana, svakog dana u 19.30 održavaju se lutkarske predstave. Na repertoaru se uvijek nalaze i oni dobro poznati naslovi poput, ne znam, tipa Ivice i Marice, Vuka Sedam Kozlića i priče s kojima smo mi ovako malo stariji odrastali, ali i neke druge koje dolaze iz nekakvih narodnih priča, ne samo hrvatskih, nego i ruskih. Dakle, vrlo, vrlo lijepe priče, pretvorene u lutkarske predstave, djeci privuku pažnju na tih pola sata i daju im jednu novu vrijednost u životu. Lutkarske predstave za djecu počele su isto tako prije nekoliko godina, u želji da i našim najmlađim posjetiteljima damo jednu ponudu koja će ih zabaviti, dati im jednu novu dimenziju ne samo kazališnog života, nego života u javnom prostoru. Dakle, naši trgovi, ulice, parkovi, zahvaljujući ovoj i sličnim manifestacijama, postaju prava oaza za sve, za cijele obitelji, dakle i oni sa djecom, bez djece, a kazališne predstave okupljaju svakog dana sigurno 50-ak mališana, osim ako nije baš loše vrijeme, a i onda, ako pada kiša, mi napravimo takav ambijent da i za tih nekoliko posjetitelja mi odradimo predstavu. Ljeto na Štrosu prije 16 godina pokrenuo je bend poznat po svirci na cesti Ulični svirači. Jedan od pokretača i idejnih začetnika danas jedna od najprepoznatljivijih zagrebačkih manifestacija, Miran Hadži Veljković, prisjetio se kako su izgledali počeci. Pa prije 16 godina Ljeto na Štrosu trajalo točno jedno popodne. Pa prije 15 godina točno jedan dan.
pa prije 14 godina dva dana. Pa tako to je išlo do prije jedno 5-6 godina kada smo zapravo spojili to kompletno sa cesti i zebestom i kada su se stvari počeli na drugačiji način odvijati i kad smo ustanovili da bi trebalo svaki dan tu imati koncerte, da zapravo ljudi preko ljeta nemaju gdje doći. I prije par godina zapravo krenulo ono onako ovo što danas znate pod nazivom Ljeto na Štrosu, koje je svaki godinu raslo, ali mi smo se dali truje, snimili ste ovo sve skupa kako izgleda. Ove godine smo malo u plavome, Zagreb sanja modre snove, i stavili smo malo, povukli smo se na Šagala, to smo zovemo Marta Šal, jer Marta to je radila te kompletovu scenografiju. I mogu vam reći da sam jako zadovoljan, da nije bilo nogometa, bilo bi još bolje, a mi smo nov fudbalerija, znači nema kod nas nogometa, nema sporta, nego strogo dolaze ljudi koji su jednostavno nisu gladni nogometa, kao ni mi. Prisjetio se i kako je došlo do suradnje sa zagrebačkom lutkaricom i osnivačicom kazališta Let, Vandom Šestak-Viljić. Ona je zapravo rekla, ja bih gore nastupio, mi su rekao, ajde dođem. I onda je tako to krenulo. I onda sa Vandom smo počeli surađivati iz godine u godinu. Ona je sad malo već nije baš za ove ljetne vrućine spremna, pa onda sad su došli nove generacije njenih učenika koji rade te lutkarske predstave. Mislim da je to dobro, taj jedan kontinuitet. Jer zapravo, ovaj dio grada se, kad pogledate, zapravo uređenje grada i tako dalje, on spada u jedan nespecifičan dio grada. On spada više u san nego u kako bih vam rekao, one, kako se uređuje Donji grad, kako se uređuje Tkalče i tako dalje. Ovo je potpuno, neću reći neurbano, ovo je urbano, a na drugačiji način, ovo je kazališno urbano. Programom Ljeto na Štrosu gornjogradsko Štrosmajerovo šetalište privlači mnoge bez obzira na dob. Ugodnu oazu tu je pronašla i profesorica Jasmina, koja je upravo Štros izabrala za proslavu rođendana. Danas mi je rođendan, slavim rođendan, 48. Na Štrosu? Na Štrosu, da, malo ćemo, naručili smo picu, pa ćemo malo jesti, malo popiti i onda idemo u kino. Puštate u ovoj atmosferi? Da, super je, onako opušteno, urbano, hlad, veselo, smiju se, plešu, zaplešu, pjevaju, super je. Do kraja ljeta organizatori najavljuju brojna dodatna događanja. Jedno od njih je i proslava dočeka pola nove godine te izbor najljepšeg psa mješanca. Na svoje će doći i ljubitelji plesa. Razvijamo i nekakve plesne večeri, tako ćemo i ovog srpnja, točnije u četvrtak 7.7. početi sa plesnim večerima, bit će svinganja ovdje, jeste li svinger ili niste, to ćemo tek otkriti, ali dođite jer svakog četvrtka od 7.7. od 19.30 do 21 sat očekuje vas sat i pol odlične čage na otvorenom. Jedno od najljepših gornjogradskih šetališta bogatim kulturnim programom postaje spoj generacija. Dok najmlađi i njihovi roditelji nakon predstava uživaju u zalasku sunca, za mlade zabava tek počinje. Slijedi kratki promidžbeni program. Vraćamo se uskoro sa još zanimljivih priča. U nastavku emisije pogledajte. Dašak Pariza u Splitu donijela nam je slovenska slikarica sa splitskom adresom. U gradu pod Marijanom prošle godine predstavila se sa svojom prvom samostalnom izložbom Moji snovi, s kojom je osvojila srca Splićana, a ove godine slovenska slikarica sa splitskom adresom Leonida Fabris Pavić donijela je dašak Pariza na izložbi naziva Koloristički prasak. Što je sve snimilo oštro oko naše kamere, pogledajte u idućim minutama. Prepoznatljiv kolorizam slovenske slikarice sa splitskom adresom obasjao je prostor Francuske alijanse u Splitu. Na svojoj drugoj samostalnoj izložbi naziva Koloristički prasak, Leonida Fabris Pavić u grad pod Marijanom donijela je dašak Pariza. Ja sam presretna da sam imala tu priliku da sam mogla u Francuskoj alijansi, da su mu dozvolili da sam otvorila moju drugu samostalnu izložbu na temu Parizi. Jer ja sam bila u Parizu više navrata. On je na mene napravio jedan poseban utisak, ja sam tad doživjela jedan poseban šarm i uvijek sam željela taj šarm i tu ljepotu prenijeti na slike. Ja mislim da sam to uspjela, pokazala sam sve ono što ja znam, šta sam doživjela u Parizu, kako sam se osjećala.
onda sam malo tu batila i malo to je prasak tog kolorita. 16 slika impresivnog kolorita predstavljeno je na izložbi koju je otvorio počasni konzul Francuske u Splitu, Gérard de Negri. L'exposition est ouverte, izložba je otvorena. Dobrodošli. Jako lijepi dojmovi, drago mi je eto da smo u našoj Marmontovoj ulici, u našoj Alijansi, koja je inače jedan prozor na neki način, izlog na te veze Splita Hrvatske sa Francuskom, da smo mogli predstaviti jednu autoricu koja nam dolazi iz Slovenije, ali je bliska i našem podneblju i koja je u svom jakom koloritu prikazane one simbole Pariza, evo iza mene možemo vidjeti ove piramide Louvre, možemo vidjeti Sacré-Cœur, Moulin Rouge, kavane koje su z La Bohème, opere, dakle nešto što je tipično za Pariz, ali naravno, znate, Pariz je toliko fotografiran, to je jedna razglednica, svak to nekako vidi na svoj poseban način. U likovnosti Pariz je isto tako jako široko prikazan, ali na ovaj način za sad to je nešto posebno. Zaokupljena narativom, figurativnom kompozicijom s motivima Pariza, cvijeća i ljudskih figura, umjetnica akcent stavlja na boju koja je nosilac posebna ugođaja. Istaknuo je to autor predgovora u katalogu Tonči Šitin. Njezin Pariz nije Pariz neke filozofije, nekog splina, nekog tajanstva, neke mistike i šta ja znam čega sve ne, nego je svuda obasjano bojama. Dakle, u Parizu, čak i oko Eiffelovog tornja, sve ruže cvjetaju i tako dalje. Posvuda je taj kolor. Posvuda ovo iz Dalmacije nadovezuje gore na pariške motive. Što mi je ovako bilo posebno zanimljivo. Boje su otvorene sada već lakše u zadnjim slikama. Ona će nastaviti vjerovatno i sa ovim metijom, sa crtežom, sa drugim nekim detaljima na kojima sama radi i uviđa greške, što je silno važno, i da se savjetu. U ime gradonačelnika Pirana i istoimene općine u kojoj je mjesto Portorož Leonidin drugi dom, okupljena je pozdravila ravnateljica obalnih galerija Piran Jelka Pečar. Njena djela dobro poznam. Leonidina djela jako dobro poznajem, jer sam s njom puno surađivala. Ona je izlagala u Piranu i Portorožu. Njene slike su jedinstvene i specifično koloritne. Ona je nešto posebno. Nekaj posebnega je ona. Jako lijepa, jedna nježna ženska izložba. Koje god bio u Parizu, zasigurno će ga pojedini detalji sa slika na to podsjetiti. I šta drugo da kažem, evo želim slikarici uspjeha u daljnjem radu, još puno ovako lijepih izložaba i još puno ovih lepršavih elemenata Pariza u našem gradu. Da večer posvećena Parizu ne bi bila potpuna bez francuske šansone, zna i splitska novinarka i pjevačica Mirela Mejić, koja je okupljene razveselila pjesmom Mon Amour. Da mi se Leonida na prvu jako svidila, a kad sam vidjela njezine slike onda sam skužila da ima nešto od one vedrine koju ja ovako vrlo skromno pripisujem sebi, da je ja imam. I onda sam skužila u čemu je što. I Leonida i ja smo se rodile 27. srpnja. I zato ti se dogodio tako dobar spoj, a ono što je meni recimo posebno drago to je da je izložba napravljena upravo u ovom prostoru. Zbog toga što sam ja u svojim kasnim 40. godinama tek skužila da bih htjela učiti francuski, onda sam upisala francuski ovdje u Alijansi, odradila svih tih 6 stupnjeva i onda počela pjevati šansonu, tako da je meni večeras baš ono lipo. Središnji dio izložbe slika je Eiffelova tornja, posvećena najvećem simbolu Pariza kojeg slovenska slikarica vidi nešto drugačije, i to u potpunosti obasjanog cvijećem. Ja sam rekla da kad budem radila slike za Pariz,
da će to biti malo drugačije. I onda, pošto vi znate šta se je s Parizom sve događalo i to, i onda je mene to strašno rastužilo, jer sam rekla, a kad budem ja nacrtala Tour Eiffel, on će biti u ružama. Šta znači ruža? Ruža znači veselje, radost, ona vas prati od rođenja do smrti. I onda sam rekla, tu će biti ruže svih boja, a Tour Eiffel će biti onakav kakav je. On je željezan, on je antracit sivi, a sam rekao, moj će biti zlata. Leonidini zapisi kista prepuni boja i brojna publika učinili su večer u Francuskoj Alijansi posebnom. Otvorenje izložbe privuklo je i brojne zaljubljenike umjetnost, a među njima i francuskog studenta sa privremenim boravkom u Splitu, koji je na trenutak osjetio duh svoje domovine. Jako mi se svidjela izložba. Ja sam iz Francuske, iz Marseja, grada na jugu Francuske. Vidim večeras mnogo lijepih slika. Posebno su me se dojmile ove dvije slike. Jedna od njih podsjeća me na djevojku koja ima mnogo maski na licu. Tako sam je ja doživio. Mislim da je bit umjetnosti sloboda interpretacije te oslobođenje svoga duha i kreativnosti. Moulin Rouge, Bohemska četvrt Parižanke i Provansa samo su neki od naziva slika postavljenih u hrvatsko-francuskoj udruzi. Brojne zaljubljenike umjetnost pitali smo što se njih posebno dojmilo. Mene je oduševio ovaj prasak već odavno, jer to je Leonida u sebi imala, to je samo trebalo osloboditi. Ja sam nju već napisala, Leonida sanja i sanja i sanja, i Leonida što je počela sanjati, to je dosanjala, i ona još ima šta sanjati, tu ima još kolora u njoj, još suzdržanosti, još svega, sve treba pustiti. Ona je počela, jednostavno to iz nje izlazi, ja se nadam da će još to biti bolje, da će još toga biti više, i ovo je, u ovom prostoru je zaista tako me oduševila, u ovom prostoru koji sami prostor sam za sebe prekrasan. Tako da je sve skupa jedan izlog, jedan prasak, jedna eksplozija ljetna. Ovo je slikarstvo jednog finog ugođaja, jedne dobre atmosfere, jednog pozdrava, jednog osmijeha, jedne radosti zapravo koje dolazi sa ovih slika. Tako sam vidio i njezinog anđela, tako sam vidio sve ove šetnje i ove likove, među kojima je tu i Brigitte Bardot i niz ovoga. Čovjek naprosto da se osmijehne jednom svijetu koji je tako turoban i tužan, a ovaj njezin kao da namaše sa svake njezine slike. Ono što je naglasio profesor Šitin, ona se sve više okreće u koloritu. To je jako jedna dobra stvar, jer dolazi do izražaja taj njezin subtilni, onaj ženski osjećaj za boje. Vi žene imate jako dobar osjećaj za boje i to se vidi. Običavam kazati da ono 20% je žena koje nemaju, a to se vidi sa 100 km. Znači 80% žena ima taj jedan urođeni osjećaj za boje. Koja slika vas se posebno dojmila? Pa moram reći da me je dojmila jesen u Parizu. Smatram da je Leonida tu uspjela se osloboditi okova naučenih u majstorskim radionicama i da je napokon oslobodila svoj potez, dala maha svojoj paleti, i ta slika mi se čini najljepša ovog momenta. Možda jedan novi početak za njen, jedan novi opus. Slovenska slikarica zaljubljena u Split smanjenjem životnih obaveza oživjela je romantičara u sebi i od tad je za nju slikarstvo poziv. Zbog životnog iskustva dobrih ideja neće manjkati ni u budućnosti, jer se već sprema nova izložba. Sad kažu, kad si nešto negdje stao, ne smeš stati, moraš ići naprijed. Ja već najavljujem da ću do godine napraviti jednu jako veliku izložbu u svom kraju, u Portorožu, na temu, pošto je Portorož to bi bila luka ruža, a bit će sve na temu ruža, pa valjda će i tamo biti i boja i praska i svega. Pariz oslikan kistom slikarice Leonide Fabris Pavić, Pariz je pjesme, silne radosti i vatrometa boja, a njene slike posvećene nekim od najprepoznatljivijih simbola Pariza možete pogledati u hrvatsko-francuskom izlogu kulture Francuskoj Alijansi sve do 7. srpnja.
Dragi naši, došli smo do kraja ljetnog džira. Nadam se da ste se uz našu ekipu zabavili. Sve vaše upite šaljite nam na ljetni.dir@mreza.tv, a emisije gledajte na našoj internet stranici www.mreza.tv. Pridružite nam se i sutra u isto vrijeme. Do idućeg puta, lijep vam pozdrav!